Ovoga vikenda ženski akademski ragbi klub Mladost organizirao je međunarodni turnir na terenu u Rudešu. Na turniru uz naše mladostašice sudjelovale su ekipe iz Slovenije, Austrije i Mađarske. A mi smo iskoristili priliku da popričamo s tajnicom ženskog ragbi kluba Romanom Karlović. Taj sport dolazi iz Engleske. Točnije iz engleskog grada ragbija i isto imeno koleđa, ako se ne varam. Još tamo u srednjem vijeku bio je svrstan u grupu modernih sportova. Danas rasprostranjen cijelim svijetom, a kad je u pitanju ženski ragbi, vi ste počeli tek negdje 2000. ako se ne varam. 2000. Tako negdje. Početak 2000. godine, sad će nam biti u 9. mjesecu nekih 10 godina postojanja u Hrvatskoj. Nekih 8 godina je bio samo jedan klub, a sad smo eto dobili i u Splitu ženski klub Nada. Tako da ajde, napredujemo. Treba nam malo duži period, ali idemo polako. Ko ste cure koje igraju ragbi? Pa manje više su to studentice, imamo i mlađe dobne kategorije, srednje škole. Ima tu i djevojaka koje već rade, koje su majke, starija generacija, nekih 30-40. Normalne djevojke. Ljudi misle da je to grup sport, je li to istina? Pa... grup sport. I kažemo grup sport za nježne duše. Pa manje više svaki sport gdje je kontakt je grup. Ali mi smo fizički spremni, imamo stvarno kvalitetne treninge, odlične trenere, tako da jako malo je ozljeda. Danas će se odraditi dvokružni turnir, pošto prošle godine nismo uspjeli odraditi zbog vremenskih uvjeta. Treneru, kako je naša ekipa? Pa naša ekipa se sastoji od, kako bih rekao, kompletno nove generacije igračica koje su počele u zadnjih 6 mjeseci. Znači imamo jednu smjenu generacije. Od starijih igračica imamo naš kapetan Mirna Semršek i Gloria Molak koja se vratila sa, ona je igrala godinu dana u Engleskoj za profesionalnu ekipu Vospa. Snalazimo se znači uglavnom preko animacija koje kak bi rekao cure same organiziraju i koje se provode od srednjih škola do fakulteta i na različitim događanjima. Znači trudimo se što više promovirati ženski dio ovog sporta. I za kraj cure su poručile, iako je ragbi kontakt sport, mi nemamo problema s nošenjem suknji i haljina. Uz treninge, turnire, utakmice i putovanja mi se vrlo dobro družimo.